Denisova tvrtka bavi se razvojem poslovnih ideja i projekata. Uspješno posluje u Austriji, Njemačkoj, pa i u Hrvatskoj, gdje kao veliki problem ističe javnu nabavu. Jedino u matičnoj zemlji kaže na takvim natječajima nikad ne pobjedi, jer presudni kriterij naručiteljima je uvijek bio najniža cijena ponude, pa ovaj poduzetnik pita državu. Da li je nekad bolje platiti 500 i dobiti kvalitetnu uslugu iza koje stvarno dolazi nekakav rezultat, ili platiti 100 za uslugu koja neće ništa producirati osim puno papira koji više skoro ne vrijedi više od same cijene papira na kojem je tiskan? Zapitala se to i vlada, koja će do kraja mjeseca donijeti novi zakon o javnoj nabavi, glavni kriterij kojim će se u buduće voditi državna tijela i javna poduzeća pri kupnji roba i usluga, bit će ekonomski najisplativija ponuda, ona koja nosi najbolji omjer kvalitete i cijene. Osnažit ćemo naručitelje usluga i roba na način da oni mogu ugraditi kvalitativne kriterije prema iskustvima drugih zemalja koje su već implementirale. Znači negdje između 5 i 20% će se ukupna masa sredstava uštediti i može se preusmjeriti u druga područja kojima je potrebno. Prema podacima Hrvatske udruge poslodavaca, 22.000 ugovora koje država godišnje sklopi u javnoj nabavi teško je 5,5 milijardi eura. U 99% njih glavni kriterij bio je najniža cijena, a na gotovo polovicu natječaja javio se samo jedan ponuđač. Sve to otvaralo je prostor i korupciji, smatraju u Hrvatskoj udruzi poslodavaca. Novi zakon pozdravljaju i kažu da potiče dijalog naručitelja i ponuđača. Uvodi se jači nadzor Ministarstva gospodarstva, uvodi se inspekcija i uvodi se ono što je ključno, praćenje ugovora javne nabave. Također sada će biti i kažnjeni naručitelji ako su proveli loš tender, ako su poslije ugovoru pokušali manipulirati. Novi zakon pojednostavit će i često nepotrebno duge i komplicirane postupke, bilo da je riječ o nabavi uredskog papira za neko ministarstvo ili građevinskog materijala za javnu cestu. Oporba pritom traži da vlada potpuno informatizira javnu nabavu. Očekujem puno od e-poslovanja vezano uz zakon o javnoj nabavi i prijave i rekao sam online aukcije i na kraju krajeva mislim da na taj način možemo doći do najvećih ušteda u proračunu. Što i jest u planu, jer već od srpnja naručitelji bi svoje ponude trebali dostavljati isključivo elektronički.